Imamo uključenje, idemo do Republike Srpske da vidimo kako se u Republici Srpskoj proslavlja Vaskrs. Dobro jutro, Hristos Voskres. Naš kolega Vladislav Vidić. Dobro jutro, vajstinu Voskrese, svako dobro vama u studiju i svim gledalcima televizije Happy širom svijeta. Nadam se da se sada dobro čujemo. Čujemo se odlično. Evo, dakle, u Republici Srpskoj ni ovo kišno vrijeme nije spriječilo vjerujući pravoslavni narod da obilježi najveći hrišćanski praznik kod nas Srba. A ja se ovdje nalazim u jednom mjestu, selo Veliko Blaško. Kažu da su ovi predjeli zapravo Krajiška Šumadija. To je u sastavu grada Laktaši u blizini Banja Luka. Ovdje smo došli i posjetili parohiju, sveštenik, hoćete li se predstaviti? Miroljub Stanković. Evo, upoznaće nas sa ovom parohijom sveštenik. Bilo je ovdje jutros mnogo naroda kao i svim hramovima Srpske pravoslavne crkve. Kako ste vi obilježili ovaj praznik? Pa prije svega želim da pozdravim cijeli hrišćanski svijet sa pobjedonosnim pozdravom Hristos Vaskrse. I hvala vama i vašoj televiziji što ste došli ovdje kod nas, a evo snimite i ovo naše lijepo skromno mjesto, Bitovo mjesto, Župsko mjesto, gdje narod jutro rano u 5 časova uznosio molitvu Gospodu Bogu i svi smo se pozdravljali sa tim velikim tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrse. Evo ovdje dok smo bili malo pripremali se, vidimo dosta djece. Možete li malo predstaviti vašu parohiju, koliko dolaze ovdje mladi, kako se odnose prema crkvi? Čuo sam da su svi složno učestvovali kada se gradi ovaj hram. Jeste, ova parohija je izuzetno mlada parohija, 10,5 godina, tačno 11. godina kako parohija postoji, prije 10-11 godina nije ni postojala, na, možemo reći, mapi naše pravoslavne crkve i onda blagoslov našeg vladike banjaluškog gospodina Jefrema. Osnovali smo ovu parohiju Blaško-Šušnjansku sa sjedištem ovdje upravo u ovom hramu i od tada, evo 11. godina, vidimo ovdje rezultate, vidite vi sami na terenu da je hram potpuno se završen, vidjeli ste jutros na bogosluženju mnogo dječice, mnogo naroda, što mene raduje kao njihovog sveštenika, mnogo se ljudi pričestilo. Evo trenutno dok mi ovdje razgovaramo u crkvenoj sali, tamo je posluženje za sve ljude koji su jutros došli ovdje pred naš hram. Mi čim završimo ovdje sa uhićenjem i radujemo se što smo na vašoj televiziji, čim završimo ovdje idemo sa narodom jer ovo je porodični praznik, ovo je praznik svih nas i radujemo se jer Hristos je vaskrsao, to je pobjeda na smrću, to je najveći praznik hrišćanstva. Slava Bogu i tako da ostane, a evo ovo uključenje iz ovog predivnog mjesta u Republici Srpskoj, još samo malo da iskoristimo da predstavimo i vrijedne ovdje mještane. Možete li vi, gospodine Jošiću, da predstavite malo vašu mjesnu zajednicu, čime se bavite, kako živite? Prije svega da pozdravim sve hrišćane pravoslavne vjeroispovijesti sa tradicionalnim pozdravom Hristovog Vaskrsa. Ovo selo je zasnovano, mjesna zajednica i selo Veliko Blaško, parohija Blaško, Šušnjanska je zasnovano na temeljima vjere. Ovaj hram je zasnovan na temelju vjere, na čelu sa našim duhovnim vođom, miroljubom sveštenikom, sa svim parohijanima koji dosta posjećaju hram i naravno dosta je omladne, dosta je vjernika. Ova mjesta zajednica ima dosta i privatnika koji dosta pomažu izgradnju ovog hrama, naravno i svi ostali su učesnici toga dijela. I uglavnom živi se dobro. Živi se dobro. Još više treba da omladna dolazi, da ovo ostane tradicija, da se što više posjećujemo. Danas slavimo tu krugu svojih porodica. Želim svima srećan praznik. I završavamo ovo javljanje iz Republike Srpske. Prošle godine hodočašće do manastira Ostroga Pješke, a ovaj put do manastira Tumane, pa da možete li predstaviti tu akciju? Pomaže Bog svima, Hristos Vaskrse, želim da vas pozdravim ispred naše parohije. Nalazimo se pred hrama Svete Trojice Velikom Blašku, na čelu sa našim sveštenikom Miroljubom. Prošle godine smo krenuli na hodočašće ka manastir Ostrog, uspješno je završeno nakon 11 dana. Ove godine nastavljamo tradicijom, krećemo u utorak 18.4. ka manastiru Nimnik, onda ćemo drugi dan ka manastiru Tumane. To hodočašće jednog humanog karaktera, šetamo za našeg prijatelja koji je imao jednu tragediju, ostao je povrijeđen, tako da šetamo za acene korake i želimo sve ljude da nam pomognu i da akcija bude uspješna. Eto, dragi gledaoci, čuli ste, predstavili smo u kratkim crtama
ovo predivno mjesto, Veliko Blaško u Republici Srpskoj. Saša, tebi, tvojoj koleginici, svim gostima, svim gledalcima, neke nazdravlje i spasenje. Hristos se rodi iz Republike Srpske.